Sada odlazimo do našeg kolege, novinara Rečimira Arnautovića, koji ima jednu zanimljivu gošću, Zoranu, koja voli Zorana Milanovića. Rečimire, o čemu je tu riječ? Pozdrav, Davore. S nama je gospođa Zorana i ona će dati svoj sud, svoj specifičan sud, jer je gospođa Zorana poznata po svojim umješnim i točnim prognozama. Pa da vidimo sada šta kaže gospođa Zorana. Gospođa Zorana, koji je vaš izbor kao predsjednik od kandidata? Koji je vaš izbor prvi? Pa, prvo za početak, izbor nije bog zna kakav, ali obzirom da smo vidjeli do sada na koji način je naša predsjednica vodila tu svoju dužnost, ja bih ipak glasala za gospodina Milanovića. Zašto Milanović? Pa mislim da bi on možda malo korigirao ovaj smjer u kojem Hrvatska ide, da se zakreće jako u desno. Oprostite, zašto Milanovića biti izabrali? Pa zato jer nema nikog osim desnice, nema nikog s ljevice. Zbog čega Milanović? Po vama. Pa upravo ovo što sam vam htjela reći, a to je da mislim da bi Milanović ipak korigirao malo ovaj zaokret Hrvatske u desno. Znači vama bi bio Milanović jedan logičan izbor, je tako? Apsolutno. Pa mislim da bi trebala jedna promjena. Jasno. Jer do sada je ovo ličilo, oprostite, na nekakvu estradizaciju funkcije predsjednika. I sada, zbog čega Milanović? Mislim da bi on bio ozbiljniji predsjednik, eto. Zašto iz svog tog, tog miljeja i svih tih faca i sve to baš Milanovića? Pa zato jer je on jedan od tri kandidata, kako me to pitate? Ali uz sve to, ko vam se čini kao najpovoljniji, najbezbolniji izbor? Pa ja mislim gospodin Milanović, kao što sam rekla. Jel se vama... Po vama, sa gospodinom Milanovićem, mislite da bi lakše išla Hrvatska naprijed? Ma gledajte, budimo realni. Vi znate da ovlasti predsjednika nisu velike. Prema tome, on može biti jedan mali korektivni faktor. Znači, vaš kandidat, koji bi bio vaš izbor? Pa ovo što sam rekla, gospodin Milanović. A vaš, recimo, glavni kandidat u svoj toj priči? Opet gospodin Milanović. Hvala, gospođo Kristina. Davore. Ali nisam Kristina. Hvala ti lijepa, Rečimire.